Na glavnom zagrebačkom trgu danas je napokon otvoreno klizalište, a glavna zvijezda nove hit destinacije Zagrepčana bila je Severina. Kako je čizmica doma ostala prazna, Sveti Nikola morao je urgirati na licu mjesta, pa je našu najpoznatiju pjevačicu obasuo darovima, a ona nas brojnim zanimljivostima. Sve ih možete naći u priči Maje Perice. Kad si cijele godine dobar, onda ti se u vrijeme blagdana i zimskih radosti sve više struko vraća. Sinoć nam je prvi u redu svetaca koji darove nose, čizmice napunio Sveti Nikola, a nije zaboravio ni na najpopularniju Hrvaticu. Dobila sam lizu i čokoladic. Rekao je da sam bila dobra cijelu godinu. Si čistila čizmicu? Jesam. Dakle, to su neke stvari od kojih se ne odustaje bez obzira na godine. Pa da. Mislim... Dijete u nama me treba uzgajati. Ja sam još uvijek djevojčica od 11 godina. Ali za razliku od ostalih djevojčica kojima je Nikola dijelio darove, sebe nije trebala položiti ispit. Severinu konačno nju ne trebam provjeravati da zna pjevati, inače meni djeca pjevaju, znate kad je nasla tiš, ali nju ne moram provjeravati da zna pjevati, znam da zna. Pa sada ju idem daviti tu na trgu, baš ne bi bilo zgodno. Evo. Bila je skroz dobra, nikakva šiba nije dolazila u obzir. Nema kakvi. Da, idite, molim vas, pa takvo lepo stvorenje, pa mislim, gdje to more biti zločesto? Čini se da su svi bili itekako dobri, jer od Krampusa nik. To svi Krampusi zaprati u Remetincu, ali nemate to nikome govoriti. Osim Svetog Nikole, Zagrepčani su na dar dobili veliko klizalište na kojem će uživati sljedeća 2,5 mjeseca. A ako se ohrabri i nabavi dobar steznik, možda koji krug odskliže i kuma Severina. Imam ove noge koje su krhke i svako malo pucaju, tako da... Da nisam, ali uživam. Dakle, više iz nekog straha. Iz straha, da. Ali sad već mi je jedna mama rekla tu da ima jedan dečko koji je isto ima problema s koljenom, tako da doću ovih dana. A do te male doze hrabrosti, hvali ledi, drž se uživanja u manje opasnim zimskim radostima.